Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, dragi prijatelji, Betlehemsko svjetlo mira simbol je razumijevanja i tolerancije, simbol je svega onoga što sve nas ljude povezuje diljem svijeta. Svake godine... Meni je i ove godine veliko zadovoljstvo i čast što vas mogu primiti u Hrvatskom saboru i što ponovo sa sobom donosite Betlehemsko svjetlo. Hrvatski sabor od samoga početka, dakle od 92. godine, kao što ste rekli, već 29 godina, pokrovitelj je dolaska Betlehemskog svjetla u Hrvatsku i čini mi se da je to jedna od onih aktivnosti koje kao političar imaš privilegiju učiniti, jer to nije teret, to je zaista nešto što je pozitivno, što pohvaljuje, što čovjeku daje jednu ljepšu razinu i ljepšu viziju života. Betlehemsko jevanja, duh vjere i međusobne povezanosti. Hvala vam zaista od srca što ste preuzeli tu zadaću i pronosite sjaj Betlehemskog svjetla po Hrvatskoj, ne samo ovdje u Zagrebu, ne samo u Hrvatskom saboru, nego i u drugim dijelovima Hrvatske. Želim vam da to svjetlo pronosite Hrvatskom i u puno idućih godina i vi i vaši nasljednici. I neka nas i ove godine to Betlehemsko svjetlo još jednom sve snažno poveže i produhovi nas u ovo vrijeme adventa, možeći i novogodišnji blagdan. Hvala vam. Hvala. Imamo